Dakle, Zagrepčani ovih dana moraju kupiti plave ZG vrećice jer se s početkom listopada počinje primjenjivati novi model skupljanja miješanog komunalnog otpada. Ono što je problem za više stambene zgrade, vidjeli smo, nužna infrastruktura, ulaganja, o svom trošku građani moraju nabaviti bokseve za spremnike za odlaganje komunalnog otpada na javnoj površini. O tome jutros razgovaramo sa Zdravkom Vladanovićem, predsjednikom Udruge predstavnika suvlasnika stambenih zgrada Grada Zagreba. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Koje su vaše zamjerke? Hoće tu biti kaosa kad krene subota, odlaganje otpada i novi način prikupljanja? Dakle, moramo biti svjesni činjenice da je ovo morao doći taj trenutak civilizacijski kada je proizvodnja takva da je otpada sve više. Nema drugog puta. Dakle, moramo se pobrinuti kako ćemo zaštititi ovu planetu, ovi naš lijepi Zagreb od otpada. Dakle, to je pitanje već dugo godina na dnevnom redu. Zakon o gospodarenju otpada dao je jasne odredbe ko i što treba u ovome raditi. Tako je Grad Zagreb obvezao se donijeti svoju odluku kako će interno urediti ovo pitanje. Međutim, smatram da je najvažniji problem izostala je komunikacije između Grada Zagreba kao jedinice lokalne samouprave i građana kao krajnjih korisnika. Prije svega to misli na više stambene zgrade koje su dodatno složene jer ljudi žive pod zajedničkim krovom. Dobro, kampanja informativna je napravljena. Zašto nije svima sve jasno? Pa nije jasno zbog toga što je to premalo vremena. Dakle, te potrebno je jedno duže vremensko razdoblje u kojem će se komunicirati. Nije lako cijelu tu pravnu normu i ta pravila donijeti u svijest građana. Pa to se stvara godinama, a ne preko noći. Iako je to krenulo od veljače na ovamo, to je prekratko razdoblje da bi se moglo to usvojiti. Ljudi se moraju potruditi, shvatiti što ide u pripadajuće koju kantu. Moraju naučiti što je sa ovim, što oni. To je jednostavno, ali moramo se svi kao javnost, kao građani, potruditi. No, međutim, ovdje se javilo niz infrastrukturnih pitanja. Dakle, možemo mi i usvojiti, biti reći sutra smo potpuno spremni civilizacijski živjeti ovaj svijet, ovaj život, jedino međutim infrastruktura nije napravljena. Evo primjera radi, dakle, obvezni smo postaviti, ako pak nemamo u vlastitoj zgradi prostor za kontejnere, ako nemamo u vlastitom dvorištu, to jest na katastarskoj čestici, mjesta za postaviti kontejnere, onda moramo se obratiti gradu, odnosno čistoći sa zahtjevom, izađe komisija, pogleda mjesto, donese se rješenje i na temelju toga suvlasnička zajednica o svom trošku mora nabaviti tipizirane bokseve koje je propisao Grad Zagreb. Koji je to trošak? To su ogromni troškovi. Na tržištu imamo različitih cijena. One se razlikuju po 100%. Evo ja ispred sebe imam jednu ponudu koja govori da je ponuda za dva kontejnera 43.000 kuna, za tri 61, a za... To je za koliku zgradu? To je ovisi ovisi koliko je velika zgrada. Neko će trebati više ovih kontejnera. I onda se dijeli po stanaru? Tako, dakle, suvlasnička zajednica iz sredstava zajedničke pričuve mora kupiti te boksove i postaviti ih na onu lokaciju koja je određena rješenjem Grada Zagreba. Osim ovi koji su u središtu, samom centru grada. Središte grada, dakle, Grad Zagreb je napravio jednu diskriminatornu odluku, to već svi o tome brujimo, u kojem je građanima u centru grada omogućio da će podzemne spremnike, njih oko 100, financirati iz sredstava Grada Zagreba, a ostali građani, to je preko 98% ostalih stanovnika Grada Zagreba, morat će vlastitim novcima to kupiti. I čak nemamo građani, ono što udruga prima informacije i primjedbe, nije problem u tome što je to centru grada omogućeno iz gradskih novaca.
nego je problem u tome što grad je trebao jednako pravno se postaviti prema ostalim svojim građanima i njima omogućiti. Dobro, to je riječ je o ogromnim onda iznosima. To su veliki, no, ogromni i za grad. Koje kompromisno rješenje bi tu bilo, ovaj, nekakav, dakle, ipak djelomično financiranje ili što konkretno kao udruga predložili? Prije 15 dana gradonačelnik je pozvao nas 11, njih je bilo 7, sjedili smo za stolom i govorili smo. Prije svega, grad se mogao staviti u funkciju posrednika i sagledati potrebe i kroz objedinjenu nabavu omogućiti objedinjenu nabavu i smanjiti cijenu, prepoloviti cijenu. Cijena je bila neusporedivo niža. Mogao je to kupiti na kineskom tržištu, a konačno postoje hrvatske firme, postoje brodogradišta koje danas ne rade, pa to nije neka velika količina, velika količina jest, ali dakle, smanjila bi se bitno cijena i time bi se građanima olakšalo. Ovako su prepustili. Gradsko stambeno komunalno gospodarstvo ima na svom popisu 10 firmi koje je odredilo da se kod njih može kupiti. Cijene su različite. Cijene su po 100% različite. Vi ste predstavnik, dakle, suvlasnika stambenih zgrada. Ja sam predsjednik udruge koja okuplja predstavnike suvlasnika. Koje je sad to opterećenje za predstavnika stanara? Dakle, tu su neki, evo, već se ogradili da u cijelom mogućem kaosu oko otpada i odlaganja ne žele biti žandari, nadzornici, tko odlaže kako treba, tko ne, a drugi je ovaj dio posla s infrastrukturom. Uloga predstavnika suvlasnika u višestambenoj zgradi doista je nezahvalan. Mnogi ljudi ne žele se prihvatiti tog posla. Oni koji se prihvate nakon kratkog razdoblja odustaju od tog posla. To su različite civilizacijske navike kod ljudi. 10 ljudi, 10 različitih mišljenja. Morate naći kompromis, morate naći rješenje. Mi živimo u zgradi pod zajedničkim krovom, mada to nismo htjeli. Kad gradite kuću s nekim partnerstvom, onda te birate s kime ćete to raditi. Dobro, i tu lako dođe do rastava i svađa. Tako, i tu dođe. A kamali ovdje? Dakle, moramo se prilagoditi jednim drugima. Ako donošenje odluka, posebice kod velikih investicija, tu uvijek se javlja nekakva sumnja, je li tu išlo sve kako treba i tako dalje. Tako da jako je komplicirano. I zato tih 10.000 predstavnika, suvlasnika, koliko ih ima u gradu Zagrebu, njima treba skinuti kapu do poda, onima koji zaista savjesno, revno, a ima primjera, savršenih primjera u obnašanju takvih funkcije. Ima i onih, čuja sam, koji nisu na toj razini, njima se treba zahvaliti i reći vi niste za taj posao. Dobro, međutim, jel vi vidite tu predstavnike stanara da sad trebaju krenuti neku edukacijsku ulogu i jednostavno korigirati? Da. Dakle, bit će oni koji ne odvajaju, ne znam, u plavim vrećicama ili odvajaju krivo i tako dalje. Ja ću vas samo podsjetiti da je udruga koju ja vodim 2017. godine na Zagrebačkom velesajmu, preosjećajući s pogledom u budućnost, održala jednu veliku konferenciju na kojoj je bilo preko 1000 predstavnika suvlasnika. Cilj te konferencije je bio ne da ćemo mi sad te ljude naučiti, nego okupiti institucije i predstavnike suvlasnika i reći jedni bez drugih ne možemo. Dakle, institut predstavnika suvlasnika može biti savršen kanal komunikacije između i tijela javne vlasti i krajnjih građana. Ako bih se okupilo te predstavnike suvlasnika na jednom mjestu, onda bi grad Zagreb mogao s njima komunicirati i lakše prenositi informaciju i zamoliti, tražiti da se razgovara. Ja u svojoj suvlasničkoj zajednici komuniciram s ljudima na jedan vrlo pristojan način i mogu vam reći da nikakvih problema nema. Dobro, ali imate komunikaciju s gradom? Evo, bili ste na sastanku. Bio sam kao udruga. Uh-huh. Kao udruga. Ali grad Zagreb nema, postoji mogućnost da grad Zagreb okupi predstavnike suvlasnika. Okupi ih na Zagrebačkom velesajmu u 10 puta po 1000 ljudi, može tada komunicirati na taj način i ukazati potrebu da uvažava te ljude, njihovu žrtvu, njihov rad, a istovremeno zamoliti da oni komuniciraju. Osim toga, udruga već duže vrijeme zagovara ideju da se predstavnike suvlasnika minimalistički osposobi zakonski propisati, pored toga i certificira. To znači da se jednostavno na taj način profiltrira
ta struktura ljudi, da ti ljudi budu kompetentni, minimalistički osposobljeni, da mogu pružati ove usluge. Da, oni su različitih profesija i edukacija, međutim za to što obavljaju da prođu svojevrsni tečaj. Tako je. Ima ljudi koji ne znaju da odluka se ne može donositi tek tako, da je to potrebno u jednom pisanoj formi, jednom zapisniku. Ne znaju sastaviti zapisnik mnogi od njih. Dakle, potrebno je voditi računa da to nije svaki stan jedan glas, da se računa kvadrati, da se pravo glas računa po kvadratima vlastitog stana. Dakle, sve su to informacije koje svaki dan sve više i više. Nekad to nije se znalo ništa, sada je već učinjen veliki napredak. Idemo se malo još osvrnuti na ovaj novi model koji starta s početkom listopada s otpadom. Dakle, bit će tu komunalni redari koji će kontrolirati, predviđene su i određene kazne. Da. Što vi očekujete? Hoće li tu biti u početku opomena? Mislim, kazne nisu malih iznosa, a dok se svi ne nauče i dakle dok se sve to skupa ne stekne određena navika, bit će sigurno prijestupa. Bit će tu problema, no međutim grad će ipak morati malo liberalnije, malo s puno tolerancije pristupiti u početku. Ne možete. Kazna jest, ja kao pravnik, kazna jest dobra, ali ona je kao zadnja mjera. Dakle, edukacija, vrijeme prilagodbe, tolerancije su prve radnje, prvo vrijeme, a kazne će morati uslijediti tek onda kasnije. Problem je sa kaznama. Imamo ove ugovorne kazne koje su u zgradama, to je, rekao bih, po jednom pravno upitnom modelu napravljeno. To će biti vrlo komplicirano i to već krenule su... Aha, mislite ove kazne, jedan odloži da, krivo, da, smeće, da. Pa plaća cijela zgrada. Tu će biti pravni problema. Bojim se da će tu grad Zagreb ući u jednu slijepu ulicu i da će to biti potezanja, povuci, potezi, tako dalje. Ovo što se sad tiče najnovije odluka od prije nekoliko dana koja kreće u samom centru Zagreba, miču se kante, jeli? Ide se od 20 do 22 sata. Tu će isto biti poteškoća. Dakle, bit će poteškoća zbog toga, dobro, ljudi će odložiti u tom razdoblju. Kamion će doći u neko doba noći i do ujutru će to maknuti. Ali što ćemo sa onim koji je stavio neprimjerenu vrećicu ispred tuđih vrata? Koga ćete kazniti? Ko je to učinio? Koji je to video nadzor? Dakle, tu će biti niz problema oko to, u provedbi. Dobro, sad ovdje je, dakle, dosta je nezadovoljnih i sad neki su već zatražili ocjenu zakonitosti novog načina prikupljanja otpada u Zagrebu. Tražili su to od Visokog upravnog suda. Evo, vi ste proučavali te pravne okvire. Kažete da je za sad najproblematičniji taj dio izdane kazne za cijelu zgradu. Dakle, to je kao neka kolektivna kazna. Je, dakle, moram reći da je udruga Ekologija grada, dakle, jedna udruga s kojom ova udruga koju ja vodim surađuje, dobili smo njihov tekst prijedloga. Dakle, oni su pred Upravnim sudom prije nešto malo vremena pokrenuli postupak za ocjenu zakonitosti te odluke. Posebice u koje se odnosi na članak 7. i članak 23. odluke grada Zagreba o načinu prikupljanja, skupljanja otpada i tako dalje. Ja u tome kao pravnik vidim jednu veliku osnovanost i mislim da će to biti prihvaćeno i duboko sam uvjeren da ovaj problem koji se odnosi na varijabilni dio, dakle fiksni dio je, tu nema, ajmo reći, nikakve pravne dileme, ali ovaj varijabilni koji je u suprotnosti sa zakonom o gospodarenju otpadom. I to je problem. To ćemo vidjeti kako će pravosudno biti kad se sve skupa sagleda, a tako je komunicirano da će građane, dakle moramo odvajati otpad, to je bez daljnjega, ali hoće li komunalni troškovi biti manji? Pa, ekologija nije jeftina priča. Dakle, percepcija javnosti je, kada je krenula priča u kampanjama za i lokalne izbore, onda rečeno mi ćemo maknuti kante, sve će biti med i mlijeko i tako dalje. Međutim, to je samo bio jedan popis želja. U stvarnosti to ni blizu neće biti tako. Naše komunalne usluge će biti veće,
cijene su. Mada se to govori, ovo, vreći se 2 kune, 4. Dobro, za ono ko odvaja više, naravno, što više odvajate, jeftinije. Da, ali cijela procedura, cijela tehnologija. Osim toga, osim te cijene, pitanje je infrastrukture. Ono što udruga prima primjedbe građana, kruži priča po gradu, da se to sve što smo mi savjesno odvojili, da se to negdje spojilo ponovo i da to, ni, i da to zapravo nema smisla. Dobro, koliko te sumnje. Koliko je toga ima istine, ja vjerujem da je ta sumnja opravdana zbog toga što ne postoji još prava infrastruktura za konačno oko toga. Građani nemaju informaciju niti znaju ništa što se događa sa staklenim staklenkama koje su odvojili, sa plastikom. Di se to? Staklenka se može reciklirati bezbroj puta. Plastika se može i do 6 puta reciklirati. Dakle, tu je niz pitanja i građani imaju pravo znati što se dogodilo sa onim što su oni učinili. Ima li od toga korist? Je li se to, kako je ekonomski učinak od toga? Dakle, gradom vlada jedno neznanje, jedna neinformiranost i tu je potrebno na tome raditi. Vidjet ćemo, mi smo imali, evo za kraj samo da kažem, primjera i drugih zemalja. Evo, bili smo nedavno u Sloveniji i nije to ni kod njih funkcioniralo na početku kako treba, ali prošle su godine, puno truda se uložilo, puno novca i sad su na visokom postotku izdvajanja, pa evo, nadajmo se da će tako biti u Zagrebu. Pa nadajmo se, grad Zagreb i Zagrebčani su zaslužili, pa Zagreb je lijepi grad, mislim, stvarno. Mislim, moramo svi dati truda, svi čimbenici, i građani, i institucije grada, i gradska čistoća, svi se moramo potruditi maksimalno da taj proces ubrzamo, da to ovo što trebamo postići, ovaj cilj, je li da to bude što manje vrijeme. Pratit ćemo pa ponovno pričamo. Hvala vam, gospodine Vladanović, na ovom gostovanju. I vama hvala.